sve stalo. Nogomet, igra, gledanje, navijanje, slavlje, suze, sreća, život. Sada je jasno, HNL-a neće biti prije 30. svibnja. Igra se nastavlja, ali tribine ostaju prazne. Nedostaje ono najvažnije. Klub i navijače nemoguće razdvojiti. Ne možeš s nama na tribine, ali možeš s nama u srcu. Prebačeno za Marića, Marić u prilici, 2-0 vodi Osijek. Iako razdvojeni, bit ćemo zajedno. I sada i uvijek.